Dragi slušatelji i gledatelji, draga braćo i sestre, dragi vjernici, ovog trenutka smo svi povezani zajedno sa Svetim Ocem, Papom Franjom, koji nas je pozvao da danas, ne samo mi katolici, nego svi kršćani svijeta, zavape prema Ocu Nebeskome molitvom koju nas je naučio moliti sam Krist Gospodin. Vjerujemo da Krist ovog trenutka zajedno s nama moli i molimo da nas Bog oslobodi od ove nesreće, bolesti korone virusa koja hara čitavim svijetom. Molimo Boga osobito za njegovu blizinu, da možemo raspoznati ovog trenutka Božje znakove, da možemo spoznati da je Bog sada u ovoj situaciji nama blizu, da nas ljubi i da samo Božja ljubav nas može spasiti. Stoga pozivam sve vas, draga braćo i sestre, koji ste s nama. Stanite ovog trenutka u šutnji i molimo zajedno Isusovu molitvu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Danas je svetkovina blagovijesti. Danas se na osobiti način moli ona draga kršćanska molitva Anđeo Gospodnji. Pa ćemo svi zajedno izmoliti tu molitvu. Ta se molitva posebno moli u obiteljima. Ona se moli i u crkvi. Ali mnogi od nas smo ju naučili moliti u našim obiteljima, od naših majki, očeva, baki, djedova. Sjećam se kad je 94. godine sveti papa Ivan Pavao II. Na hipodromu u Zagrebu molio zajedno sa vjernicima ovu molitvu i na kraju je nama biskupima rekao da ga je posebno dirnulo to kako svi glasno mole, i djeca, i mladi, i odrasli, i stariji. Pa evo, draga braći i sestre, molimo ovu molitvu i neka bude ovo svima jedan poziv da ovu molitvu unesemo u naše obitelji, da se ona redovito moli u našim kućama, u našim obiteljima. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji. I ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje. Neka mi bude po riječi Tvojoj. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje,
Isusa. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelu na vještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu, slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Za sve vjene mrtve, pokoj vječni darujem, Gospodine. I svjetlost vječna svjetljena njima. Počivali u miru. Amen. Ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.